prava istina nije rezultat Bosanske Posavine, nije rezultat izdaje, nije rezultat prodaje, nego je to rezultat silnica političkog dogovora velikih sila koji su Republici Srpskoj darovali 49% teritorija Bosne i Hercegovine. Republika Srpska, njena vojska, vojska Srbije, Jugoslavije, Crne Gore, Krajine, pa oni koji su iz zapadne Slavonije došli isto pomoću probijanju koridora, sve su oni ogromnoj premoći bili prema i Hrvatskom vijeću obrane i braniteljima Bosanske Posavine. Različiti razlozi koji su odnosili na dvostruke i trostruke linije zapovijedanja, koji su odnosili na određene napuštanje položaja od različitih dijelova vojnih postrojbi i HVO-a i Hrvatskog i Hrvatske vojske nisu bitno ni odlučno utjecali na pad Bosanske Posavine. A zašto mnogi misle suprotno? Zašto mnogi misle da je ipak došlo do prodaje? Iz različitih razloga, političkih razloga, to ja sve obrazlažem u ovoj knjizi i argumentiram i dokazujem. Prva je lažna jedna tema, teza, koja se i dan danas promiče na različitim razinama, da je Karađorđevo, da su Tuđman i Milošević dogovorili se u podjeli Bosne i Hercegovine. Velika laž. Druga laž je velika nesporazum da Boban Karadžić, da je ustupljena predaja Bosanske Posavine Republici Srpskoj. To je laž. Ja to nastojim argumentima, dokazima i iskazima živih i mrtvih sugovornika relevantnih i bitnih i na temelju dokumenata ukazati koji su pravi uzroci i razlozi pada dijela Bosanske Posavine i te tragičnog dijela novije hrvatske povijesti. Ne zaboravite da je Daytonu su sva tri predsjednika natjerana da pristanu na Daytonski sporazum. Tuđman je uspio isposlovati Ođak i arbitražu sa Brčkom. Sve to međunarodna konferencija mirovna u Parizu prema tome govoriti o odgovornosti ni hrvatske države politike, ni predsjednika Tuđmana, krajnje pogrešno. Kao što on je Izetbegović bio predsjedništva Bosne i Hercegovine. Njegova odgovornost je ogromna. Ogromne odgovornosti američkog veleposlanika u Jugoslaviji Cimermana, koji nakon što je zaključen Lisabonski sporazum, koji je prihvatio Alija Izetbegović da se Bosna i Hercegovina konstituira u tri konstitutivne jedinice, je odustao nakon toga. Da je taj Gudiljerov plan bio realiziran, ne bi bilo rata u Bosni i Hercegovini. Sve će to se naći na ovoj strani svoje. Hvala vam puno. A ne sukoba muslimana i Hrvata oko toga ko će biti glavni. Kažu da je krizni štab muslimanski bio izbjegao u Gradačicu. A kad je osvojena Posavina, da su se onda gospoda vratili i onda se dogodio sukob između dvije strane oko toga ko će biti glavni. Ne pretpostavljajući da će se druga strana ponovno i dobro naoružati i da će doseliti puno više vojnika nego što je bilo, jer se znalo da je koridor, takozvani koridor života, važan i da ga oni pod svaku cijenu moraju osvojiti. Ali čitajući i događaje oko Orašja 95. za koje moram priznati, na moju sramotu nisam znao,
do čitanja ove knjige. I kad sam vidio tamo koje su krvave bitke se vodile i koliko je vojnika bilo angažirano, koja tehnika, i ništa im nije pomoglo. A radili su to bez pomoći hrvatske vojske, bez pomoći hrvatskog zapovjedništva. Znači, sami su se obranili naši ljudi iz Bosanske Posavine, odnosno općine Oraše. Kaže, samo 6000 otprilike vojnika su izdržali sve te silne, to je mjesec dana skoro. Kad je čovjek motiviran i kad ima srce.